planirao to reći na taj način, ali čini se da predsjednik kaže da Hrvatskoj vojsci ponestaje granata. Čini se da vas optužuje da šaljete sve u Ukrajinu. Kaže da vas već godinu dana povlači za rukav pitajući gdje su granate 152 mm. To je samo dio onoga što je on danas pitao iz toga. Pa gledajte, ja naravno to nisam gledao jer smo bili ovdje, ali dobio sam neke kratke izvatke, tu su stvari jasne, da ne mogu biti jasni, ali pametni, iskusni ljudi kažu blaženi Čile, Hrvatska je normalno u političkom smislu disala, dok on ponovno se nije vratio i došao zagađivati politički prostor, sijati mržnju, vrijeđati sve sugovornike, ponovo je to isti repertoar, od UDBA-e pa nadalje. Prema tome idemo sad stvari ogoliti do kraja. Dakle, Milanović je protiv pomoći Ukrajini, Milanović je putinofil, možda čak ne i rusofil, nego putinofil, čovjek koji je a priori kazao da ne želi da Hrvatska vojska sudjeluje u EU MAM-u, dakle EU vojnoj misiji pomoći Ukrajini. I to je valjda sada ovim velikim pametnjakovićima, mislim ovih 54 politička patuljka i kukavice, koji su se izgovarali saborski zastupnici koji nisu bili za, koji su govorili o nekoj proceduri, treba konzultacije itd. Nema konzultacija s nekim koji je a priori politički protiv. Izveli smo i njih i njega na čistac. Danas je Tomin svojim izjavama potvrdio, on se outao, dakle on ne želi da mi u tome sudjelujemo. Pravi se da je predsjednik zemlje koja nije ni u Europskoj uniji, ne izvrijeđao sve ono što se radi na razini Europske unije. Valjda se pravi da nismo ni u NATO-u. Ponaša se kao da bi Hrvatska trebala biti nesvrstana ili neutralna zemlja, vodi nas u vanjsko-političku izolaciju. Dakle, to je rezime ovih izjava, da se ne osvrće na uvrede. Prema tome, oni koji su u Hrvatskom saboru propustili šansu da budu na pravoj strani zaštite nacionalnih interesa, to ono što smo zagovarali mi, da kao i druge odgovorne članice Europske unije participiramo u političkoj, odnosno vojnoj misiji pomoći Ukrajini, i to sa ne slanjem nekoga u rat u Ukrajinu na prvu liniju fronte, što isto spin, demagogija, laž po starom obrascu, sijanja mržnje protiv HDZ-a, protiv mene osobno, mojih suradnika, ili uopće izmišljanje narativa koji onda ovi neuključeni u hrvatskoj javnosti, to je jedan dio ovih koji namjerno prenose te njegove lažne teze, stvaraju nekakav kaos da se nešto nije napravilo kako treba. Sve se napravilo kako treba. Ministri nisu ništa nikome obećali, kao i svi ostali iskazali su načelnu spremnost na sastanku Vijeća za opće poslove i ministara vanjskih poslova u Briselu i imali vrlo jasnu ogradu ovisno o političkoj odluci. Tu političku odluku, kad već nije htio Milanović, a sad nam je jasno zašto, jer ne želi biti u krugu onih zemalja koji pomažu Ukrajini, onda je to trebao učiniti Hrvatski sabor. 97 zastupnika postupilo je ispravno i politički i moralno. To, kao što je danas u jednoj novini rekao Grbin, nisu Plenkovićevi socijaldemokrati, nego su pametni, inteligentni zastupnici, ljudi od integriteta, koji vide što je za Hrvatsku dobro, a što je za Hrvatsku loše. Vrijeđanje i u izolacionizam, sretan put, nama nisu ni bitni ni potrebni. Ali ovdje je bilo konkretna ipak optužba, dakle da Hrvatska šalje streljivo i naoružanje i da na taj način slabi vlastitu vojsku slanjem oružja koje u ovom trenutku vjerojatno nije on do sada bio protiv slanja oružja, to je isto ono što trebamo znati, mi ćemo to učiniti dalje, nastaviti to. A što se tiče nabave oružja u Hrvatskoj vojsci, bilo bi dobro da ga podsjetimo da u mandatu moje vlade, u mandatu ministra Marija Banožića, kojeg on očito obožava, pa mu valjda nije dostojan slati dopise kao što su drugi ministri slali ranijim predsjednicima, da to vodite računa o tome, procedura je bila identična. U mandatu ministra Banožića kupljeni su višenamjenski borbeni avioni Rafale. Riješeno je pitanje borbenih oklopnih vozila Bradley. Nabavlja se protuzračno. A mi ćemo posebno, da njemu bude lakše koristiti vojne resurse, kupiti još crnih jastrebova od SAD-a kao našeg saveznika. On kaže Black Hawk, ne. Kupit ćemo da bi se on mogao još dodatno voziti tim helikopterima u vrijeme ljeta, u vrijeme nekakvih izleta, nek se vozi koliko hoće. Hrvatska vojska što se tiče nabave opreme i za ratno zrakoplovstvo, i za kopnenu vojsku, i za mornaricu nije ulagala nikada više nego što ulaže u našem mandatu, a on ta svoja bajanja neka priča onima koji ga hoće slijediti. Uz to vrijeđa, vrlo bezobrazno, dakle taj politički patuljčić govori o dijalogu sa nekim koji je a priori protiv.
Ako njima to nije bilo jasno, valjda ne žele čuti ono što ovaj govori, valjda im je danas jasno. Dakle, tu je stvar sasvim očita, čista, bistra. To je onaj isti koji je rekao da će proganjati saborske zastupnike ako budu glasali za članstvo Švedske i Finske u NATO. Prema tome, ponovno se nakon ove čileanske pauze vratilo vulgarnost, vrijeđanje, primitivizam, izolacionizam, dijeliti nekakve stavove u vanjskoj politici s nekim koji ima takve stavove iluzorno. Ako možete još jedno rečenje. Mi da slijedimo njegove stavove, niti bi Christian Schmidt donio ono što je donio u večeri izbora u Bosni i Hercegovini, da slijedimo njegove stavove ne bi ušli u Schengen, da slijedimo njegove stavove ne bi ušli u europodručje, da slijedimo njegove stavove ne bi pomogli Ukrajini, vjerojatno ne bi ni osudili Rusiju. Dakle, to je jedna politika neodgovorna, neozbiljna, izolacionistička. Ja ne mogu ništa drugo konstatirati nakon ovoga što sam vidio kratko što je izgovorio. Izrazito putinofilski. Dakle, to je politika koja bi trebala Hrvatsku dovesti u vanjsko-politički položaj da, za razliku od svih zapadnih zemalja, baš eto mi, temeljem našeg iskustva, budemo ti koji će imati najviše sluha za Putinov režim koji ubija Ukrajince, koji protjeruje, koji razara njihovu elektroenergetsku infrastrukturu, zbog koje imamo energetsku krizu i zbog koje se cijeli svijet bavi tom temom. Dakle, ta tema je tema i hrvatskog nacionalnog interesa i naše nacionalne sigurnosti.